Dobar dan, poštovani gledatelji. Ponovno smo zajedno na početku još jedne televizijske sezone. Svakog ponedjeljka u 11.10, danas nešto malo kasnije, najavljujemo 25-minutno druženje. A kao i do sada, govorit ćemo o svemu onome što muči, ali i veseli sve pripadnike zlatne generacije. Ovaj mjesec veselja je trebalo izazvati usklađivanje mirovina. Ono se i dogodilo. Podignulo mirovinske iznose, ali su nažalost podignute i cijene mnogih proizvoda i usluga, tako da je izostala izraženija umirovljenička euforija. Euforični su zato članovi i vodstvo Matice umirovljenika Hrvatske. Ove godine slave 75. rođendan. Umirovljenička svakodnevica i rođendansko slavlje naše su današnje teme. Mi smo zadnja rupa na sviraluke što se tiče vlade i što se tiče nas umirovljenika. Nismo zadovoljni baš. Kako ocjenjujete odnos društva, države, vlade prema umirovljenicima, prema starenju općenito? Minus 500. Dobro. Našli ste pravoga. 15 godina Mioca Zagrebačkog. 20 godina na farmaceutskom fakultetu, 3600 penzija. Sve govori, nemam kaj više reći, to su nova vremena. Ja nisam mogao shvatiti, zaista došla su nova vremena, nema empatije, ne znam kaj bi više rekao. Mi imamo koliko, 36% mirovine prosječne plaće. Njemac ima 70%. Ali Njemac nema HDZ-a. Hvala lijepo. Onaj ko je u dobrom financijskom stanju, on se osjeća dobro i od vlade misli da radi dobro. A onaj ko je loše stoji financijski, njemu zapravo ništa ne odgovara. Ja. Ljut je na sve oko sebe, i na vladu i na sam sebe, vjerojatno. I kaj imamo reći? Nek Plenković podigne penzije. I baš kao da je čuo poruku ove gospođe. Drugo ovogodišnje usklađivanje mirovina podiglo je njihov iznos, no je li i njihovu vrijednost? Nakon drugog usklađivanja u ovoj godini, prosječna mirovina je sad 2582 kune porasla na 2645 kuna. To je, ovako zvuči, ipak prešli smo nekakvih 600 kuna, ali to je u stvarnosti riječ o padu realne vrijednosti mirovine, jer istovremeno su porasle cijene, inflacija je rasla, definitivno se očekuje udar veliki cijena i energenata i prehrane, tako da možemo reći da je to zapravo jedna obična šarena laža, jer nije riječ o nikakvom, čak ni usklađivanju koje bi se usklađivalo sa realnim cijenama, a pogotovo nije riječ o porastu mirovina, jer mirovine rastu kada se povećavaju po političkoj odluci, a ne samo na temelju izračuna formula o usklađivanju. Linija siromaštva je 2927 kuna, a 65% umirovljenika živi s manjim iznosima. Udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći je 1990. godine iznosio 75,3%. Šta mislite koliko je upravo na današnji dan? 35,99%. Na dnu smo Evropske zajednice, Evropske unije. Dakle, imamo najniži udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći. Radničke su mirovine u posljednjih 5 godina porasle za 400 kuna, dok su one saborskih zastupnika koje spadaju u takozvane povlaštene porasle za 2275 kuna u tom istom razdoblju. Drugo usklađivanje u ovoj godini potvrđuje isto veliki nesrazmjer. Ovi koji imaju mirovine do 2000 kuna, a to je većina, oni imaju jedva 50, 40, pa čak i 30 kuna povećanje po indeksaciji, a ovi koji imaju povlaštene poput saborskih zastupnika imaju 230 kuna.
Ovu, ali i niz drugih nepravdi unutar mirovinskog sustava može ispraviti samo njegova ozbiljna revizija. A zato, baš kao i za konkretno povećanje mirovina, ne samo njihovo usklađivanje, potrebna je politička volja. Mi, nažalost, evo, očito ne možemo dovoljno utjecati na tu političku volju. Umirovljenička svakodnevica većine umirovljenika, nažalost, doista je teška. Ali ono nekako što njih veseli, barem tako nama svjedoče i kroz našu emisiju i kroz sve reportaže koje radimo o njima, jest ono što oni doživljavaju u udrugama u kojima se okupljaju. Niz je aktivnosti koje nudi niz udruga njima i koji na taj način uljepšava taj teški svakodnevni umirovljenički život. I kao što smo rekli u uvodu, ove godine Matica umirovljenika Hrvatske, koja okuplja niz udruga, ove godine slavi svoj 75. rođendan. Tim povodom, evo, i ovu televizijsku sezonu otvaramo sa predsjednicom Matice umirovljenika Hrvatske, gospođom Višnjom Fortunom. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan svim vašim gledateljima, a posebno umirovljenicima. Evo, hoćete li na početku možda i vi prokomentirati ove umirovljeničke odgovore? Slučajno smo ih zaustavili na cesti i pitali ih što misle o tom odnosu vlade, društva prema njima, prema visini mirovina, općenito prema starenju i starijima. Ja ovdje kao i uvijek moram reći vrlo realno da se, ne da se slažem, nego su umirovljenici to što su rekli, to je nažalost tako. Ono što ja budem kasnije, kad dođemo do te teme, malo više rekla o tome, a to je kroz Nacionalno vijeće što je do sad učinjeno. Ali to su zaista mrvice. Zaista su mrvice koje su do sad učinjene u odnosu na pad mirovina koji već konstantno pada, pada i pada. Svakim usklađivanjem mi bi trebali ići ka povećanju, barem minimalnom, barem, a mi stalno idemo u pad sa mirovinama. Prema tome, teško je onda učiniti nešto više. Mi imamo prijedlog koji sad tražimo uporno i tražit ćemo ga i dalje, jer mi kad govorim mi, to govorim sindikat i Matica umirovljenika, koji smo članice, Jasna Petrović je i predsjednica Nacionalnog vijeća, koji kroz Nacionalno vijeće zaista se borimo, ali ne samo na taj način, nego mi pišemo i otvorena pisma svako malo i vladi i određenim nadležnim ministarstvima u odnosu na probleme koje imaju i postoje. Moram reći da se reagira, ali to je jako, jako dugačko, jako sporo. Recimo, kod COVID dodatka rečeno je da su bile mrvice. Mi smo do tih mrvica trebali doći. Ja se slažem i tu da su mrvice, ali sada i COVID dodatak i sve. Ja ne opravdavam nikoga, ali samo želim reći da nismo zadovoljni. Apsolutno, i razloga je puno za nezadovoljstvo, no međutim puno je i toga što se treba učiniti i dogoditi u ovome društvu da bi bilo svima, a ne samo umirovljenicima, bolje. Ali evo, ono što je dobro, to je da Matica ima jednu svoju dugu tradiciju, da Matica ipak pruža nešto ljepše umirovljenicima u odnosu na ono što im društvo, pa evo, možemo reći i sama vlada, pruža. Ove godine 75. rođendan, evo, najprije, kako ćete obilježiti tu prvo obljetnicu? Ovo ste sad lijepo rekli, mi ćemo to obilježiti, nećemo slaviti, jer nisu uopće trenuci, ne samo što se umirovljenika tiče, nisu trenuci za nikakva slavlja. To će biti, dakle, Matica ima 25. travnja 1946. godine. Osnovana je, nije se tada zvala Matica kroz to vrijeme, ali bila je udruga umirovljenika. Ja govorim penzionera, udruga, čini mi se. Nekakav naziv je penzionera. I međutim, mijenjalo se taj naziv i na koncu zadnji naziv je Matica umirovljenika Hrvatske, u čijem sastavu se nalaze 21 jedna županijska matica, svaki od njih ima svoje udruge dolje na nižim razinama. Mi imamo članova koji su platili članarinu, 1200 i nešto, ali mi baratamo i sa puno većim brojima, to su naši simpatizeri. Ja očekujem, ako mi nastavimo raditi kao sada, ali moram tu reći da nas je prošla godina i ova godina kao i sve jako zaustavila, jer i naši umirovljenici prošle godine su bili skroz zatvoreni kao i svi. Dakle, tu godinu možemo skroz, neću reći odbaciti, nego... Zbog toga ste iz proljeća prebacili sad na jesen obilježavanje. Govorim čak o prošloj. A ova godina je isto tako bila stalno
stalno ne može. I zbog toga smo sada, nismo imali povodom toga dana kao što smo planirali, nego smo evo sada, vidimo da ide sve gorije i gorije i sada to moramo, ne moramo, nego ćemo sada održati. Dakle, to je obilježavanje na kojem će biti nastojali smo i delegate svima. Svi moraju donijeti COVID potvrde ko će doći na skupštinu. Svi to ćete moraju, u petak u Zagrebu obilježiti. Tako, u Zagrebu ćemo to obilježiti. To će biti u Kromosovom tornju. Onom, tamo će biti dvorana i sve događanja. A dolje u Kazablanci samo se spuste će biti malo svečaniji ručak i malo druženje, jer njima bez tog druženja nije ništa. I to je sigurno. Biti će uvaženi gosti kojih bude jako malo, jer opet nismo ili ići nigdje na nekak ništa masovno, jer se pridržavamo, bez obzira što je sve otvoreno, ali ja uvijek kažem za umirljenike, trebamo jako čuvati jedni druge i upravo zbog toga smo sve smanjili na onu razinu najmanju što možemo. Biti će i svečanog dijela, biti će Danijela Pintarić, pjevačica, će nam malo tu skupštinu svečanu na neki način uljepšati. Svojom pjesmom uljepšali, uljepšati. I biti će tu jako mali broj uzvanika. Hoće broj li se uzvanika, možda obilježavati na nekim lokalnim razinama? Hoće li delegati to obilježiti u svojim sredinama? Neki imaju ovako, na lokalnim razinama neće se ovo je sad na državnoj razini, a oni imaju svaki svoje. Nisu svaka županijska nije u isto vrijeme ni osnovana, tako da nije to svakom 75 godina. Ima i 70 godina, ima možda negdje, ali ima ih puno manji broj godina. Ima jako mladih koji su se možda tek nedavno uključili. Tako je. I oni to obilježavaju na županijskim razinama opet prema svojima. Rekli ste da tek mali broj članova plaća tu članarinu. 1200. Što je jasno s obzirom na visine mirovina. Na koji način se uopće financirate i koliko otprilike članova okupljate u tim udrugama koje dolaze na različite vrste druženja? To sam rekla sada na početku, ali ako dozvolite samo, još bih rekla o ovom svečanom dijelu dvije rečenice. Dakle, biti će nam samo riječ gostiju, pozdravna riječ gostiju, biti će jedan presjek od početka do dana, to ću iznijeti ja, matice, i isto tako biti će dodjela priznanja svim našim uvaženim članovima i još onima koji su bili naši podupiratelji i koji su nas kroz cijelo vrijeme podržavali. I na kraju će opet Danijela otpjevati i u sredini će biti ta pjesma, tako da ćemo imati taj jedan svečanski. Nemojte zaboraviti HTV, mi vas uvijek podržavamo. To ćete vidjeti na samoj. Ne smijem ništa unaprijed reći, naravno. Ne smijem ništa unaprijed reći. Evo ga, tako da sam to željela zaokružiti. I još rečenica, mi izdajemo umirovljenički list i isto tako od 1947. godine svaki mjesec se izdaje taj list, dijeli se, dolje šalje se svim našim županijskim, one šalju udrugama, tako da su kroz taj list naši umirovljenici uvijek na neki način informirani o onom što događanjima se događa i o svim događanjima na razini. Nama šalju sa županijskih svako događanje koje imaju, to se stavlja u taj list. I ove godine će biti i svečani list. Nakon svečane sjednice bit će svečani list. U tom svečanom listu povodom 75. godišnjice bit će zapravo prikazana povijest matice od 46. pa do dana današnjega. Tako je, ne smijemo izostaviti ni kolumne našeg dragog Ante Gavranovića. Da. Izvještaj Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje su također unutra. Doista zdravstvenog osiguranja. I sad osiguranja. Smo i sa poštom, a sad ste me opet podsjetili da mi imamo, i ja sam se iznenadila kad sam išla zbrajati, imamo 190 poslovnih partnera s kojima smo sklopili sporazume, ugovore za popuste za naše umirovljenike koji imaju naravno iskaznicu matice. Tako je, to su različite, ne znam, toplice, zdravstvena osiguranja. Tako je, okulisti, uglavnom to su različiti subjekti. Evo, to su ipak neke pogodnosti jesu. Matica pruža svojim članovima. I na razini županija, isto tako, predsjednici županijskih se isto tako na svoje županije brinu o tome i isto tako ih i dalje pozivam da tako činimo i dalje. Sigurno. Kako bi kroz to isto na neki način
pomogli našim umirovljenicima u ovom izuzetno teškom, teškoj situaciji. Napomenuli ste svoju suradnju sa sindikatom umirovljenika. Napomenuli ste da zajedno sa sindikatom djelujete u vijeću za Nacionalnom vijeću za umirovljenike i starije osobe. No, međutim, postoji li neka suradnja? Znamo da postoji niz odnosno stranaka koje imaju umirovljenički predznak. Kako to da nije iskorišteno od strane politike to jedno umirovljeničko tijelo malo više, pa da se postignu ipak neki rezultati kroz tu politiku koja sve rješava? Ili vi želite ipak ostati sa strane? Ne. Ne, mi nikad nismo željeli ostati sa strane i upravo i kad sam ja konkretno, i ovako, i svi predsjednici prije toga, ja svima zahvaljujem. Svaki je dao svoj doprinos u odnosu na svojih 4, 8 ili koliko godina je bio. Ja ne volim nikada nikoga niti kritizirati, ne da ne volim, samo kažem uvijek, svako je napravio najbolje što je mogao i znao. Kad sam ja došla i tim koji je sad ovdje sa mnom, prva stvar je bila kako povezati sav umirovljenički korpus zajedno. Zašto? Jer bi onda mi bili vjetar u leđa upravo strankama koje imaju umirovljenički predznak. Međutim, to je bilo... Njih je negdje... Znam, ja sam prestala ja brojiti kad ih je bilo 14, da, sad ih je sigurno više. Ima ih više, ali recimo možda su nekakvih 4-5 koje su u javnosti isturene i koje su poznate. Ali to je, to je jako, jako težak odgovor. Zašto? Zato što meni je jako žao što ne vidi se, zapravo svi misle da mogu više i bolje. I zašto su oni tu? Jer oni nisu napravili ništa. Ja samo pitam koliko bi mi zapravili da smo se svi skupili zajedno i da ne gledamo, jer je on je napravio najviše što je mogao. Ja ovdje kažem odgovorno da smo napravili najviše što... To i opet kažem, idemo dalje. Mi nismo napravili dovoljno i nećemo odustati niti stati. Nećemo odustati. Jer je toliko toga godinama bilo išlo nedobro, da tako kažem, govorim za umirovljenike. Vi sad i ne možete u ovom trenutku niti odjednom, niti napraviti ono što je potrebno. A šta je potrebno za umirovljenike? Potrebno je samo jedna velika empatija. Potrebno je samo shvatiti da su ti umirovljenici sve što su imali i mogli ustvarali našu Hrvatsku. Sve što su mogli kroz svoje doprinose su odvajali iz svoje mirovine. I sada, kada bi trebali živjeti u plodovima toga svoga rada, mi sad imamo prvi stup, drugi stup, treći stup, mi sad imamo ovu međugeneracijsku solidarnost i tako dalje i tako dalje. To je sve donijela ova vremena, ova informatizacija, ovo novo vrijeme je donijelo. To se ide jako naprijed. A ovo se zapravo kaska u ovom cijelom sada okruženju i dijelu. E sad, opet se budem vratila na vaše glavno pitanje. Ja ne znam. Ja sam, i kad govorimo i o političkim strankama s umirovljeničkim predznakom, kad govorimo i o Matici umirovljenika Hrvatske i udruzi, uvijek se nađe netko tko misli da je on borac za umirovljenike, da on može najbolje, da on bude najbolje napravio, da mi nismo ili da ja nisam borac. Ja nisam borac. Mi niko nismo borci. Mi imamo samo divne, krasne ljude koji daju sebe i daju sve što mogu. Ne mislim tu uopće na sebe. I mislim na cijelu moju maticu i jasno, sa svim ograncima. Cijelo vrijeme se umirovljenicima imputira, vi se trebate staviti u zadane okvire, vi se trebate staviti u zadane mogućnosti i tako dalje. I onda to nekad ovako izvana izgleda kao da su oni nekako ono uvjetno rečeno kupljeni od nekoga, pa ih se onda tu drži na određenim mjestima, a umirovljenički korpus, 60% ljudi starijih od 65 godina, živi ispod te linije siromaštva od 2900 i nešto kuna. U tom nekom smislu izgleda da to nejedinstvo također doprinosi tome. Nećemo sada ulaziti u gospodarsku situaciju, povlaštene mirovine. Uvijek gledamo, ne znam, kad povlaštene mirovine, pa onda se kaže, pa to je samo jedan mali dio unutar sustava. Novi mobiteli, novi automobili, pa to su zanemarive stavke. I uvijek se ide na tu opciju da se kaže da to su zanemarive stavke, a u stvari stavka po stavka, godina kroz godinu, više to nisu milijuni, nego to ide u milijarde, a umirovljenici imaju, kao što smo rekli, u 5 godina njihova mirovina se povećala 400 kuna, a saborskih zastupnika... preko 2000 kuna. U tom nekom smislu to jedinstvo izostaje i bi li se ono moglo, kad bi se predočile konkretne brojke i
konkretni podaci umirovljenicima na dnevnoj bazi da im se ponavlja, da ih to nekako osvijesti u tom ujedinjenju? Evo, ovo što sam sad, malo sam išla u širinu, pa nisam rekla ono osnovno što sam željela reći. Prva stvar, kad sam došla, shvatila sam da moramo biti partneri. Sindikat i matica moraju biti zajedno. Ako mi nismo zajedno, često puta imamo i različita mišljenja, ali se sjednemo za stol i ta mišljenja uskladimo i uvijek. Mm-hmm. Nijedno do sada što smo učinili, a na brojiću, nije bilo od prve. Bilo je od druge, od pete, od desete. Covid dodatak je trajao godinu i pol, tako smo ga je pregovarali. Obiteljska što mirovina, se tiče, nacionalna naknada, sve. Covid dodatak, sve je prošlo nacionalno vijeće i to je sve trajalo. Sada vam ima isto da se korisnici obiteljske mirovine mogu zapošljavati ono na 4 sata. Do sada je bilo da to oni ne mogu. Sve je to išlo sporo. E sada, kad govorimo o mirovinama, dogod mirovine se budu usklađivali. Dakle, najprije je bila švicarska formula, moram podsjetiti, 50-50. Nakon toga je upravo, zahvaljujući nama, 70-30 je tamo prema onom indeksu koji je veći. E sada, taj 70-30 je se dogodilo to da je prvo usklađivanje ove godine bilo 0,56%, a drugo 2,46%. Da, tako je bilo. To znači da su naše prosječne mirovine ostale zapravo na razini 2.645 kuna, a prosječna plaća je bila 7.175. Da neko ne shvati krivo, ja isto poštujem svakog radnika i svi mi. Ako njima bude veća prosječna plaća i nama bude veća prosječna mirovina. Ali zato da bi to tako bilo. I linija siromaštva, što je i gospođa Petrović na početku je rekla, 2.927. Znači, 300 i nešto kuna je razlika između prosječne mirovine, gdje ih je najviše umirovljenika, i linije siromaštva. I to dalje znači da smo mi u najveći broj umirovljenika je zapravo u zoni i u liniji siromaštva. E sada, ono što mi tražimo i na čemu sad inzistiramo je 100% indeksacija u odnosu na onaj indeks koji je veći. To će biti jedino što će kod sljedećeg usklađivanja, ako se to dogodi, povećati prosječnu, povećati plaću. To ćemo vidjeti na kraju ovog polugodišta. To ćemo morati vidjeti na kraju ovog polugodišta. Meni je evo drago da smo prošli i ovaj jedan ružniji i lošiji dio umirovljeničkog života. Drago mi je da smo napomenuli i malo razgovarali o obilježavanju vaše 75. obljetnice. O tome ćemo dakako još uvijek govoriti. Pratit ćemo i s radošću uvijek pratimo aktivnosti Matice umirovljenika, svih njezinih udruga. Ali evo, mi smo danas došli do kraja ovog našeg razgovora. Vama najljepša hvala što ste bili gošća naše evo, prve ovo sezonske emisije. Želimo vam dakako sretan 75. rođendan i svim članovima Matice umirovljenika. Naravno, sretan 75. rođendan. I evo, to je bilo sve od nas za danas, dragi gledatelji. Ako ste što propustili, potražite nas na platformi HRTi ili pogledajte u reprizi u četvrtak i nedjelju na HRT-u 4. Budite s nama ponovno i za tjedan dana. Lijep pozdrav.
prava kiša svijetu mom i sve noći i sva jutra bijehu radost dok si bio, ali život nije htio tvoju ljubav da mi da. I sad mogu nakon svega reći samo